Kantica boje par prema za kistom i nekoć izbljedjela letvica ponovno je kao nova. Uz vrijedne ruke djelatnika Kvarnera sva će atletska oprema dobiti novi sjaj. Prvo skupimo ove naše prepone tamo na stazi, donesemo ih ovdje da se malo osuše, onda ih ovako fizički ogulimo boju, časa njih vidite ima toga dosta, onda ih brusimo, prošmirglamo, obrišemo i onda stavljamo temeljnu boju koja se mora suši 16 sati, onda stavljamo plavu boju. Puno je tu posla, ali motivacije među članovima ove vrijedne družine ne manjka. Radi se o akciji da malo obnovimo i sačuvamo našu opremu koja je poprilično dotrajala. Sredstava za nove naravno nema i da pokušamo sve učiniti da ju spasimo i da ju produljimo rok trajanja. Uključili su se svi djelatnici kluba, znači svi oni koji su u radnom odnosu i raspoređeni smo čak i u dvije smjene. Poput mnogih drugih, posljednje epidemiološke mjere obustavile su i rad atletskog kluba Kvarner, a vrijeme bez sporta priznaju teško im pada. Očekivali smo kao prvi korak nekako možda smanjenje broja sudionika na treningu, smanjenje broja grupa, nismo baš očekivali ono kompletan lockdown. Pogotovo što mi recimo na sportovima koji se održavaju vani možemo osigurati uvjete. Recimo stadion vam je 23.000 kvadrata, evo da sad u ovom trenutku ih je i 20 na stadionu, oni apsolutno nemaju nikakvih dodirnih točaka. Ipak u klubu se i u ovim uvjetima snalaze kako znaju. S obzirom da smo evo na sreću ili nažalost spremni zbog ožujka, kad smo bili prvi puta u lockdownu, tada smo, recimo konkretno, ja sam snimala treninge za djecu i slala dva puta tjedno, pa to sada ponavljamo. Koliko dugo traje ne znamo, ali mislim da ćemo svi skupa morati biti onako jako kreativni da bi održali nekakvu aktivnost, tako da kad ćemo se vratiti jednog dana da svima bude puno lakše. Najviše im je naglašavaju žao djece kojima je sav trud i rad ovime praktički pao u vodu. Da malo skrenu misli, ali smire nemiran sportski duh, u klubu su prionuli na posao, a koji će potrajati sve dok se ne stvore uvjeti za povratak trenizima, a što će nadaju se biti čim prije.